I'm Amélie and I'm French and I'm volunteering here in this Kutarebo Bear Refuge. Here in Kutarebo, in this refuge, the idea is to welcome, to host bears. They all came because they lost their mother very young. Torej, Amelija je prostovoljka, ki dela v Kuterevo v zavetišču za mlade osirotele medvede. Pobirajo medvede, ki so izgubili starše. Osirotišče je pa ustanovil Ivan Zrnković pred nekih 10-12 godina prije ovoga dana. Počelo tako što smo se odlučili, usudili primiti medvjeđu siročad, ne zbog toga što smo htjeli baš njih sada izlagati, nego zato što je to postao opće poznati problem. Pa utočište je već duže vremena u funkciji. 35 godina je prošlo kako smo počeli ovdje primati mlade ljude iz čitavoga svijeta, posebice iz Europe, da pokušaju u ovome podneblju, u ovome ozračju i sa ovom prirodom koja je još ostala, neću reći netaknuta, ali malo djevičanska jeste, naći svoj način doživljavanja i naći svoje vještine koje ili imaš ili koje bi želio upotpuniti.